Problem sa eurom je što evidentno hrvatsko pristupanje euru nije dobro osmišljeno. Više puta smo govorili o tome, kolega Lalovac, koji je daleko stručniji od mene na tom području, je ukazao na primjer Slovenije, koja je godinu dana prije uvođenja eura krenula sa određenim mjerama koje bi trebala biti tu radi borbe protiv inflacije. Znači, Slovenija kreće godinu dana ranije, mi 8 mjeseci prije nego što bi euro trebao biti uveden, nismo donijeli zakon. A onda u zakonu stoji da će stupiti na snagu tek nakon što vijeće donese odgovarajuće odluke. Dakle, mjere brojne se još uvijek neće početi primjenjivati. Da smo na vrijeme krenuli raditi posao, onda je sigurno da bi mogli smanjiti utjecaj eura na inflaciju. Ovako se bojim da je, ne zbog eura, nego isključivo i jedino zbog nesposobnosti vlade i Hrvatske narodne banke da bilo koji posao naprave na vrijeme, pa između ostalog i odaberu kovanice. Evo, danas smo imali drugi pokušaj. Nadam se da su se ovaj put poštivala autorska prava, pa nećemo morati imati i treći. Dakle, mi niti kovanice nismo u stanju bili izabrati na vrijeme, a kako onda govoriti o drugim puno važnijim mjerama koje bi trebale osigurati da na inflatorni udar koji dolazi od korona krize, rata, ne nadovežemo još jedan ogroman koji će doći zbog eura. Tako da je moj odgovor na vaše pitanje, nažalost, upravo zbog Plenkovića i njegove nesposobne ekipe, uspjeli su uprskati i ulazak Hrvatske u euro, tako da će on dodatno napraviti štetu, umjesto da bude na korist svim građanima. Nakon svega onoga što je napravljeno u ovom trenutku, bojim se da pitanje odgode toga više nije u našim rukama. Naprosto ovaj brod smo prepustili nekome drugome da njime upravlja, a nismo napravili ama baš ništa da posljedice za građane budu što bolje. Čak neću reći što manje štetne, nego što bolje. Jer dugoročno gledano, euro je nešto što je za Hrvatsku korisno. Ali i to su uspjeli zeznuti. I to.